Ljeto je za mnoge idealno vrijeme za boravak u prirodi, kao i za uživanje u raznim aktivnostima. No opreza nikad dosta. Sunčanica, toplinski udar, zmijski ugrizi ili ubodi od insekata samo su neke od opasnosti na koje treba pripaziti u ovo doba godine. Svi oni koji često borave u prirodi svakako trebaju paziti na krpelje. Njih naime nije lako odstraniti, a kako to točno učiniti pokazali su danas na Osječkom trgu Slobode mladi iz Crvenog križa u sklopu radionice prve pomoći za građane. Bitno ga je vaditi pincetom zbog toga što on ispušta razne tekućine koje mogu inficirati kožu. Bitno ga je uhvatiti što bliže glavi, nikako izvlačiti noktima. Uhvatiti glavu i ravnomjerno lagano izvlačiti. Nakon što ga izvučemo, bilo dobro staviti u nekakvu vrećicu. Naravno, ako bude kakva infekcija, možemo dati to doktoru na analizu. Prilikom toga je također bitno reći da se ne bi trebalo mazati nikakvim kremama. Zbog toga, ako on ispusti tekućinu, da ne potaknemo to izlučivanje još jače u krvotok. Ugrizi zmija možda i nisu tako učestali, no svejedno je dobro znati što učiniti kada se to dogodi. Na tu ozljedu bitno je staviti sterilnu gazu. Preko toga ovaj kompresivni zavoj kako bi što jače pritisli ranu, možeš pridržati. I zatim preko toga sve to zaviti čvrsto i što veći dio ruke. Također potrebno je taj dio tijela imobilizirati kako bi se otrov što manje širio tijelom, te u svakom slučaju obratiti se liječniku. A ljeti treba paziti i na ubode insekata. Najčešće su ubodi osa i pčele, moramo izvaditi žalac, ali s karticom ili noktom. Znači ne smijemo vaditi pincetom da ne bi kiselina ili otrovi ušli u naše tijelo i stavimo hladan oblog zbog oteklina. I isto stavimo taj dio tijela malo u povišen položaj i to je to. No osim raznih životinja, ljeti posebno veliku opasnost, ukoliko se ne pazi, može predstavljati i sunce. Sunčanica, opekline, toplinski udar samo su neke od mogućih negativnih posljedica. Prvo i osnovno je naravno maknuti se što prije sa sunca, hidrirati ponovno tijelo, jer kod svih takvih ozljeda dolazi do dehidracije. Jednostavno odmarati se u slučaju da se dođe do povraćanja ili do vrtoglavice, što prije se uputiti u hitnu pomoć i potražiti liječničku pomoć. A kako ne bi došlo do ovakvih i sličnih situacija, potrebno je među ostalim izbjegavati izlaganje suncu od 10 do 17 sati, uzimati što više tekućine, nositi prozračnu odjeću i obuću, te ne pretjerivati s korištenjem klima uređaja.